Kada je car Franjo Josip I u listopadu 1874. odobrio zakon o ustroju pučkih školah i preparandijah za pučko učiteljstvo u kraljevinah Hrvatskoj i Slavoniji, njime je uz obvezno 4-godišnje školovanje uvedena obvezna nastava tjelesne kulture za osnovne građanske i učiteljske škole. Time je završen dug proces pojedinačnih inicijativa za tjelesno vježbanje u školama koje seže još od kraja 18. stoljeća. Tada je na područjima pod upravom Vojne krajine mladež vježbala na način koji potiče njihovu spremu za vojne vještine. Što je imalo snažne implikacije, jer se smatralo da će se tako odgajati mladež, da će se stvarati poslušnost i ta odgojnost u nastavi tjelesnoga je bila osnovni motiv. Odgajati poslušne mlade ljude, jer vi zapravo ni kroz jedan drugi školski predmet niste mogli tako učinkovito razvijati tu poslušnost i u tjelesnom i u duševnom smislu, nego kad neko stane pred vas i da vam naredbu, vi je izvršavate i to je pomalo imalo neke karakteristike i vojnoga vježbanja. Za primjenu obvezne nastave tjelesnog odgoja trebalo je osposobiti nastavnike, što se pokazalo kao velik problem. To je riješio jedan zapravo Bečanin, Miroslav Singer, koji dolazi u Hrvatsku u jednom jakom valu germanizacije Hrvatske čitave i hrvatskog školstva. Taj Friedrich Singer toliko je dobro se uklopio u hrvatsku sredinu i Zagreb naročito, da mijenja svoje ime i uzima hrvatsku inačicu imena i naziva se Miroslav Singer. On je inače jedna zanimljivost vezana uz njega, bio prvi čovjek koji je pokopan, sahranjen na Mirogoju i njegov grob je prvi na novo otvorenom groblju Mirogoju. Ali želim istaknuti jednu žensku osobu sa tih samih početaka, to je Marija Fapković, udana za jednog hrvatskog poznatog učitelja Stanka Fapkovića, ali i oni su osnivali prva hrvatska stručna učiteljska društva i prve novine i to je bio jedan veliki val dakle, edukacije Hrvata na tom valu koji su oni radili, ali ona je bila Čehinja koja je dakle, u Češkoj prošla kroz određena iskustva tjelesnog odgoja, tako da je znala i imala osnovne spoznaje o tome i to je dalje prenosila na ženske učiteljice u učiteljskim školama. Program visokog obrazovanja uvodi se 20 godina poslije, 1894. Tečaj za učitelje gimnastike ustanovio je Franjo Bučar, koji se na poticaj predstojnika za bogoštovlje i nastavu Izidora Kršnjavog školovao na Središnjem gimnastičkom institutu u Štokholmu i ta iskustva prenio u Hrvatsku. Učila se gimnastika, sablja, floret, igre, sklizanje i skijanje, vatrogastvo, plivanje, izleti pa i ples. Iako švedski gimnastički sustav nije nikada do kraja zaživio u nas, Bučaru možemo zahvaliti na još i danas prisutnim švedskim ljestvama, klupama i švedskom sanduku u našim školskim dvoranama. Uz to uveo je nove sportske igre, kao što su nogomet, hokej na ledu i travi te kriket. U tim počecima velik problem predstavljao je i nedostatak športskih dvorana i igrališta, no i njega je riješio nezaobilazni Kršnjavi. 1895. otvoren je školski forum, najmoderniji školski kompleks s gimnastičkom dvoranom i igralištem. To je zaista bilo mjesto gdje se događalo sve što je bilo važno vezano uz razvoj hrvatskog sporta, tjelesnog vježbanja i nastave tjelesne i zdravstvene kulture. Na području današnjeg srednjoškolskog igrališta, odnosno tog igrališta iza muzeja Mimare pa prema Kačićevoj ulici ispod Klaićeve bolnice, igra se prvi put u Hrvatskoj rukomet, igra se prvi put odbojka, tu se održavaju prva atletska natjecanja, tu su bile prve nogometne utakmice, tu je bilo prve biciklističko trkalište u Zagrebu, onaj velodrom gdje su se vozile biciklističke utrke. Sve ili gro sportskih događanja upravo je na tom srednjoškolskom igralištu bilo smješteno, a danas ga teško neko može prepoznati od zapuštenosti, šipražja, travi, u neuređenosti u kojem nažalost danas jest, a možda bi ga mogli i trebali označiti kao jedno od mitskih mjesta hrvatske sportske povijesti. Iako izložba Idemo na tjelesni obrađuje niz tema važnih za razumijevanje početaka nastave tjelesnog odgoja u Hrvatskoj, njezini autori priznaće nam da su njome htjeli upozoriti na dva danas goruća problema. Konkretne činjenice ili faktografija kaže da otprilike 30% srednjih, od 30% osnovnih škola u Hrvatskoj nema dvoranu
u kojoj se može održavati nastava tjelesne i zdravstvene kulture, a u srednjim školama je to negdje otprilike 50% dvorana. Isto tako, jedna od poruka ove izložbe je i satnica nastave tjelesne i zdravstvene kulture. Ona kad se počela prije 145 godina održavati u Hrvatskoj, bila je u fondu od 2 sata, 2 puta po 45 minuta i tako je ostala praktički do danas. Možemo razmišljati nakon 145 godina možda o potencijalnom povećanju broja sati nastave tjelesne u Hrvatskoj. Stil života i zahtjevi svakodnevice izazivaju sve veću pretilost u djece, te zahtijevaju ozbiljan pristup problemu. Tjelesna i zdravstvena kultura, kako je samo ime kaže, trebala bi biti prva crta obrane zdravog i sretnog društva. Zanimljiva i zabavna izložba Idemo na tjelesni uvod je i najava da se u Zagrebu sljedeće godine otvara novi stalni postav Hrvatskog športskog muzeja. U njemu će se na jednome mjestu naći svi uspjesi i uspješnici hrvatskoga športa.